Prije nego što te oblikovah u majčinoj utrbi, ja te znadoh. Hvaljni si Marija, dragi gledatelji Marija Vizion Međugorje. Ovaj prekrasni biblijski ulomak iz proroka Jeremije nam govori o nastanku ljudskog života. Svi smo mali ljudi od začeća. A zašto danas 200.000 djece ubija se pod majčinim srcem prema statističkim podacima Svjetske zdravstvene organizacije? I uistinu, prema tim istim podacima, je pobačaj vodeći uzrok smrti danas u svijetu. Stoga je danas više nego ikada važno i nužno boriti se za svaki začeti život. Tu važnost i nužnost borbe za svaki začeti život prepoznali smo upravo mi u inicijativi 40 dana za život. 40 dana za život je međunarodna pro-life organizacija koja je nastala prvenstveno u Teksasu u SAD-u 2007. godine. Od tada se proširila na veliki dio zemalja svijeta, gotovo 70 njih. Od ove godine i Bosna i Hercegovina je jedna članica te najveće pro-life obitelji. Inicijativa 40 dana za život donijela je mnoge plodove na način da kroz 2 kampanje kroz godinu, na proljeće i na jesen, provodi se miroljubivo bdjenje u trajanju 40 dana pred bolnicama ili klinikama za pobačaje. Također uz miroljubivo bdjenje tu je molitva i post te osvješćivanje lokalne zajednice koje može trajati kroz čitavu godinu. Plodovi su iznimno veliki. Do sada je zabilježeno skoro 26.000 nerođenih života koji su spašeni, 181 klinika za pobačaje u svijetu je zatvorena, a 274 liječnika abortera su prekinuli s tom praksom i danas su neki od njih najveći zagovaratelji života. Mi smo ovdje u Mostaru upravo ispred Sveučilišne kliničke bolnice gdje je danas počelo i jesensko molitveno bdjenje. U narednih 40 dana kroz molitvu i post, miroljubivo bdjenje, osvješćivanje lokalne zajednice, svi ćemo zajedno raditi na kulturi života. Zajedno sa svim zemljama i mjestima svijeta u preko 1000 gradova sa preko 1 milijun volontera koji su uključeni u ovu inicijativu. U susjednoj Hrvatskoj inicijativa se odvija već 11. godinu za redom. Naša starija braća i kolege, kako volimo reći, oni ove godine bdiju za nerođene na 39 lokacija bdjenja u 38 gradova. Na taj način, zajedno s njima i sa svim uključenim u ovu inicijativu 40 dana za život u svijetu, doprinosimo uzvišenju kulture života i da svaki začeti život dođe na ovaj svijet i ostvari plan koji Bog ima za njega. A sada se nalazimo ispred bolničke kapelice Sveučilišne kliničke bolnice ovdje u Mostaru. Borba za svetost života iziskuje jednu jaku, veliku duhovnu borbu, a nju ne možemo voditi bez Gospodina. Stoga smo mi ovdje u sklopu Sveučilišne kliničke bolnice u Mostaru u bolničkoj kapelici organizirali trodnevno klanjanje presvetom oltarskom sakramentu. Prvo smo počeli s 24-satnim klanjanjem, međutim broj ljudi, naših trajnih stražara, se stalno povećavao i danas je to 3 dana u kontinuitetu. Iznimno smo sretni zbog toga i osjećamo plodove te molitve. U suradnji sa svim onima koji su uključeni u borbu za začeti život i za očuvanje svetosti života, mi smo pripremili jedan serijal, inicijativa 40 dana za život Marija Vizion Međugorje, kako bismo vam prenijeli istinu o zaštiti života, istinu o svakom začetom životu, te priče svih onih koji su uključeni u to. To su prije svega crkva, liječnici, majke. Stoga predlažem da pogledamo prvu epizodu iz našeg serijala sa našim Sv. Kraljevićem koji će govoriti kako je moguće vratiti oprost i ljubav u srce nakon učinjenog pobačaja. Predlažem vam da pogledamo. Bilo je to godine 1977. U Čikagu sam zaređen za svećenika i evo od tada jedno vrijeme u Americi, pa vratio se u svoju domovinu, Humac, Konjic, Mostar, Široki Brijeg, Međugorje, Mostar ponovno. Evo tako je to, tako to ide. Bogato iskustvo. Znam da ste tu bili isto kao svećenik u ratnim godinama i da ste dosta pomogli ljudima koji su bili na
ratom zahvaćenim područjima. No mi smo tu upravo slavili svetu misu u Bolničkoj kapelici i možete reći isto kako ide liturgijski program ovdje za neke gledatelje koji ne znaju. Mnogo njih i ne zna da u bolnici postoji kapelica. Evo, kada imaju svete mise i koji je liturgijski program tijekom tjedna? Pa ovo je jedna lijepa dimenzija. To je bilo i interesantno i žalosno, recimo u tom komunizmu, u tom vremenu komunizma. Ja znam, uđete u kapelicu, uđete tamo u prostor gdje su pacijenti, pa kušate, naravno u civilu, sakriven, da slučajno ne bi, jer i ona sestra ne smije vas vidjeti, iako je ona vjernica, ne smije vas vidjeti, jer ona mora zabraniti ako vas vidi, jer će i ona dobiti otkaz ako je to sve tako nekako poznato. Dakle, morali smo često raditi konspirativno i znam, svećenici, nisam ja, nego svećenici su znali bježati kroz prozor, jer dolazi liječnik, dolaze i tamo direktor i tako. To su bila čudna vremena. A ovo je sada normalno, ovo su neki normalni standardi da bolnica ima svoju kapelicu i da se tu uvijek može navratiti, pomoliti i uvijek, rekao bi uvijek netko tu ima navrati gdje se pomoli, a imamo evo i svake nedjelje svetu misu u 10:30 sati i utorkom dakle, utorkom u 2 sata i evo sada je nedavno počeli smo s klanjanjem srijedom, od svake srijede ujutro u 8 sati počinje, 24 sata i četvrtkom završava 24-satno klanjanje. Dakle, imamo ovdje neki živi liturgijski taj molitveni program, a imamo evo to da je kapelica stalno otvorena i ljudi mogu uvijek doći. Bogu hvala. Da, kao što smo ranije spominjali, vi ste nedavno bili na putu u Irskoj i rekli ste kako se tamo kapelice u sklopu bolnice zatvaraju, a evo mi ovdje širimo naš liturgijski program, to je baš lijepo. Mene je to šokiralo, mene je to iznenadilo da to u tom pravcu ide, da se toliko stvara neki animozitet, rekao bi službeni, državni, koji se podiže i u medije, i u kulturu, i u financije, i u sve te odnose gdje, evo recimo, mora stradati jedna bolnička kapela, da sada nešto mora drugo u njoj biti, to mi je čudno, iznenađujuće, žalosno. Da, mi smo sretni da imamo vas ovdje i da imamo naše ravnateljstvo tu u Mostaru i da kod nas to još nije došlo. Pa i ne bi trebalo biti, ovdje se nekim normalnim životom živi, rekao bi ono što zovu common sense, evo da svatko bude nekako otvoren i ja se nekada začudim toj otvorenosti, spremnosti. Ja sam se malo bojao, bila je malo u meni ona doza straha, baš iz toga prijašnjeg sistema, kada sam ulazio sa strahom, sa zebnjom, kako će to biti. Pa sada ulazim, još se ja ne mogu načuti da meni iskazuju dobrodošlicu sestre, liječnici, da me pozdravljaju i možda je njima nekada neprijatno jer možda osjeti u meni strah, posebno tih prvih dana kada sam jednu moju neku, ako hoćete i nervozu ili neku distancu, baš zato što sam iz tog nekoga sustava staroga zapamtio nešto što me zastrašilo. Vjerujem da će i to s vremenom nestati. Pa evo, već je nestalo, nestalo. Ovo klanjanje što ste spomenuli srijedom, znači od 8 ujutro do četvrtka ujutro u 8, 24 sata, smo prvenstveno započeli sa nakanom za svaki nerođeni život. Znači da svako začeto dijete dođe na zemlju. I evo, malo bismo htjeli o toj temi pobačaja. Što katolička crkva kaže o grijehu pobačaja? Zanimljivo je. Evo ja osobno ne smatram da katolička crkva treba imati neko svoje posebno učenje o pobačaju. Jer
Pobačaj je jedno stanje ljudskoga roda. Ono je stanje jednog prirodnog odnosa. Dakle, tu se crkva pojavljuje samo kao jedan suputnik, kao jedan netko tko ima i tko želi nešto kazati i ko želi biti kao Marija službenica tog života i koja nas poziva da budemo zdravi, normalni, zdrave pameti, da budemo normalni, da negdje u životinjskom svijetu nema fenomena pobačaja. Negdje priroda ne poznaje tu kulturu pobačaja. To nije prirodno stanje. To je stanje, neko perverzno stanje koje se pojavilo u čovjeku, i to u čovjeku koji je odjedanput izmislio to da bi mogao kontrolirati sebe i druge, izmislio tu mogućnost. Dakle, tu se crkva pokazuje kao Marija koja je službenica života. Ona samo želi pomoći tom zdravom ljudskom rodu da normalno misli, da toliko ne ode od sebe u neku otuđenost, u neki bolesni odnos prema čovjek gdje ulazi u neki bolesni odnos prema sam sebi, neka potreba se pojavila o samouništenju. To je čudno, to je apsurdno. I zato sada govorimo o nekom iskon ljudske potrebe. Daj čovječe, budi normalan. Budi normalan i služi život, zaštiti život. Čini mi se tako. Da, nažalost, evo, svjedoci smo da statistički gledano oko 100.000 djece, znači jedan cijeli grad, dnevno na cijeloj zemaljskoj kugli se pobaci. Toliko je ljudski rod došao u devijaciju za razliku od svijeta prirode, kao što ste spomenuli. Ja, to je to. Da. To iznenađuje. Tu je čovjek i čovječanstvo zakazalo. Tu je zanijekalo svoju narav, svoju prirodu i to je taj iskon istočnog grijeha kada čovjek odlazi od svoje prirode, od svoga unutarnjega, osnovnoga, temeljnog načela i kuša nešto kontrolirati što u stvari ne pripada mu da kontrolira. Čovjek je stvoren da bude poslužitelj prirode i da oplemenjuje prirodu, da ulazi u prirodu po Duhu Svetom. Dakle, kao što se u prirodi Bog pokazuje i pojavljuje stvoritelj, tako bi se i čovjek trebao pojaviti u prirodi kao sustvoritelj, suradnik Božji, a ne netko tko ruši. I Bog, u stvari, sad će netko reći zašto Bog dozvoljava da netko umre. Bog, kada dozvoljava da netko umre, on daje samo još jednu novu dimenziju vječnog života. Bog, dakle, nikada nije u službi ili ne donosi smrt. Bog samo pomaže čovjeku, uzima ga za ruku, izvodi ga iz ovoga smrtnog života u vječni život, a čovjek samo ruši i baca u otpad sam sebe. Da, i upravo zato što je to toliko neprirodno, kao što ste rekli, mnoge žene koje su napravile pobačaj nakon 20 i 30 godina ispovijedaju taj grijeh jer ne mogu sebi oprostiti. Jeste li vi u svojoj dugoj svećeničkoj karijeri i pastoralu imali možda iskustva sa takvim Evo, ja bih vas pozvao, stada? razmišljajući o tome, ja bih vas pozvao na razmišljanje o jednom zanimljivom fenomenu. Recimo, kad čitate o nekoj prometnoj nesreći, dogodi se prometna nesreća, dogodi se tragedija i čovjek pobjegne s lica mjesta. I sad vi o tome čitate, pa se odmah čovjek naljuti kako je čovjek mogao
to ubio nekoga, toliku štetu napravio i pobjegao. To je zanimljiv fenomen da čovjek može pobjeći. Ako igdje ima tog bježanja, to je baš u toj industriji abortusa. Dakle, liječnik dođe, učini to što učini i njega više nema. On odlazi. Ja ne mogu ulaziti i ne smijem naravno ulaziti u tajne ispovjedi. Ali i u ispovjedima i u nekim redovitim razgovorima sam bio svjedok tih ogromnih, neizrecivih stradanja obitelji, ljudi, žena, gdje im se to dogodilo i one su ostavljene. One su ostavljene baš na putu. Znate kada auto čovjeka pregazi, sruši ga i svatko ode i nitko nije više tu došao i čovjek tako pregažen i ostavljen da se mora hrvati sa svojim ranama, često nemoćan, često ga nitko ne razumije, često ne smije nikome ni kazati, ostavljen. I tako to prođu godine. I srećom, nekada se ljudi ipak možda probude, počnu razmišljati, tražiti pomoć, što bismo trebali. I tada se dogodi opet milost. Ako je onaj tko je nesreću prouzročio, pobjegao i nikad se neće vratiti, sigurno se nikad neće vratiti, pak će doći netko u nekom trenutku tko će s ljubavlju doći tom ranjeniku i pokupit će te razrušene dijelove, posastavit će ih i donijet će nadu. Baš mi je drago što ste to tako ispričali sada, jer upravo u inicijativi 40 dana za život Mostar planiramo na jesen s Božjom pomoć pokrenuti jedan program Oprostom oslobođene koji će biti po prvi put kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini. U Hrvatskoj već nekoliko godina se provodi i on radi sa ženama koje su i nakon više desetljeća učinile pobačaja, koje još nose otvorenu ranu tog pobačaja. Tako da evo, lijepo da gledatelji to znaju. Ja sam u Zagrebu godinama držao neko predavanje svećenicima, odnosno đakonima koji su pred svećeničko ređenje baš o toj temi. I mogu li ja vama kazati otprilike kako teče i kako bi mogao teći taj put ozdravljenja i pomirenja i šta bi se u tomu ozdravljenju i pomirenju trebalo dogoditi. Znate, majka, ona je izgubila dijete, otac i on, oboje. Majka je izgubila dijete i djeteta nema. I ona uvijek tuguje. Ona zna da je to bilo dijete. I ona sad ima možda živo dijete komu je 20, 30, 50 godina i ona gleda to dijete i ona zna da je bilo još jedno dijete. I sad je to dijete vječni izazov i znate kada idete ulicom i tamo negdje na 100 metara daleko ide prema vama netko s kime ne pričate. I šta se dogodi? Idete jedno prema drugomu i neprijatno nam je i sad bismo najradije pobjegli. Možemo bježati i to pojavljuje se to. Uvijek se dijete to pojavljuje tamo negdje gdje mi idemo u susret i uvijek se negdje na tom putu pojavljuje jer se majka bježi godinama, bježi u drugu ulicu.
a on se pojavljuje uvijek. I to je to drama i ona nikako ne može pobjeći. Ona bježi i uvijek je ona tu negdje, jer je ona stvarnost koja je veća stvarnost nego nešto tu svagdanje. I to je ta muka, to je ta nezada, da vlastito dijete postane nesreća majke. To su neizrecive traume i trajne muke. I moj prijedlog ovako. Dakle, to dijete je kod Boga. Ono je s Bogom, ono je već prolilo svoju krv. Evo, danas smo imali mučenike, slavlje svetih mučenika. To dijete je mučenik, ono je svojom krvlju ušlo u zajedništvo s Kristom, ono je krvlju s Kristovom se susrelo i ono dijete je u vječnom životu. Ono je u Božjem zagrljaju, ono je u vječnosti. I to dijete, evo, ono gore je s Bogom i zamišljam da to dijete isto želi svoju majku u vječnom životu. I to dijete, u stvari, tko drži ključeve? To dijete, u stvari nije Sveti Petar, nego dijete drži ključeve raja. I dijete bi željelo otvoriti vrata raja svojoj majci. I sada, kada majka razmišlja o tom djetetu, u stvari ona dolazi Isusu Kristu i u sakramentalnoj ispovjedi ona povjerava svoju tajnu i svoju muku i Isus Krist grli nju i prima k sebi i oprašta. I to dijete u stvari u tom trenutku postaje prijatelj majci. I majka ulazi u jedan živi odnos sa svojim djetetom. Od tada više ne bježi od njega, nego se s djetetom pomiruje i od toga trenutka, kada god razmišlja o najboljem prijatelju, u prvom redu to dijete dolazi. Naravno da je vlastito dijete najveći prijatelj i ona više kada susreće to dijete, zamislite vi to kakav je to susret, ona više ne mora bježati u drugu stranu tamo, negdje sakrit se da to dijete ne vidi, koje ide, jer dijete uvijek ide majci, želi majku susresti, želi majku primiti, želi majci svoje otvoriti vrata raja, jer dolazi u ime Kristovo svojoj majci, a majka bježi. I sada odjedanput i majka zahvaćena Kristovom milošću ide u susret i dolazi iscjeljenje, dolazi pomirenje između majke i djeteta i oni od tada postaju najveći prijatelji i više majka nikad ne bježi od svoga djeteta, nego ide njemu zagrljaj. I zanimljivo, u tomu zagrljaju nestalo je sjećanja abortusa. Potpuno je nestalo. Više ono nije ni u sjećanju, nego ono je potpuno izbrisano, nestalo i ostala je samo ljubav koja je Kristova ljubav i Kristovom ljubavlju zahvaćeni i majka i dijete postaju frendovi. Ne samo u nebu kada majka dođe, nego još ovdje na zemlji, dok majka hodi i razmišlja o prijatelju i odmah sjeti se svoga djeteta i dadne mu ime. Jer mi, svatko zaslužuje ime. Točno. I dajemo ime i Bog želi dati ime. I majka mu daje ime i majka ga poznaje po imenu i oni se susreću i postaju frendovi, postaju prijatelji i više se nikad ne rastaju i tako dijete tada Kristovom moći u stvari otvara vrata raja neba i majka već je zakoračila u raj još dok hodi zemaljskim stazama. To je ta moć pomirenja. I ako nismo spremni na taj zagrljaj ući u Kristovo zajedništvo, evo, tada ćemo morati bježati. Da, znači ipak isceljenje u potpunosti je moguće još dok smo ovdje na zemlji prije nego što dođemo. Prijateljstvo. Da. Prijateljstvo neviđeno.
Da. Prijateljstvo koje je uistinu još zemaljsko i nebesko u isto vrijeme. Ono je praktično, ono dopire u područje gdje bi trebali i psiholozi raditi i psihijatri, a u stvari ono je u području duhovnosti, ono je u području praktičnog života i iscjeljenja naših trauma. Kada oni gdje se užasno bojimo, gdje nas progoni nešto, odjedanput postajemo najjači. I oni gdje se bojimo na pomisao tog djeteta, postajemo najveći prijatelji. Vjerujem kako će ovo vaše svjedočanstvo uistinu biti mnogim ženama na ohrabrenje i dati snagu koje možda nisu prošle taj proces, evo, da vide da je to ipak moguće. Jer to prijateljstvo već ovdje na zemlji želi započeti. Da. I doći do svog ispunjenja, jer je sve predmet Kristove milosti. Ništa nije izvan Kristove milosti, nego u zajedništvu s Kristom pomirenje se dogodi ovdje. U stvari pomirenje se mora dogoditi ovdje. Ako se ne dogodi ovdje, ne znam. Još jedno pitanje, evo kad ste spomenuli ove liječnike. Liječnici samo naprave abortus i odu. Ostaje žena ranjena. Koliko su ljudi oko nas svjesni da, pogotovo jer živimo u većinski katoličkom svijetu, ovdje smo u Hercegovini, i koliko su ljudi osvješćeni da u biti ako činiš abortus, sudjeluješ u njemu, ako asistiraš kao medicinsko osoblje, ako druge nagovaraš na pobačaj, da ulaziš u izopćenje unaprijed izrečeno. Koliko su ljudi, šta mislite, osvješćeni o tome? To je ta moć kulture. Moć kulture i moć toga svjetovnog načina razmišljanja i vi nađete ljudi koji su u načelu ok, koji su i vjernici, koji su, ali negdje se čovjek sakrije u svoju glupost, u svoj neki politički sustav, recimo, gdje određena politička stranka prihvaća abortus, gdje se on nudi kao nešto što, evo, svi se pravimo da ga ne volimo i svi se zaklinjemo, sve političke stranke, svi se zaklinjemo da ga ne volimo, ali ga dopuštamo, toleriramo i u toj kulturi dopuštenoga, nešto što ćemo tolerirati, dopre se do tog malog čovjeka da u stvari dođe u službu toga. Ja osobno apsolutno nikakvu razliku ne vidim između začetoga 4-5 mjeseci ili 50 godina. Nikakvu tu razliku, apsolutno nikakvu razliku. Vidite vi koliko je tu apsurd velik, da je to nevjerojatno. Recimo, dozvoljen je abortus tjedan dana prije rođenja, a tjedan dana poslije rođenja, kad bi samo dodirnuo to dijete, odmah 50 godina u zatvoru. To su ti apsurdi. Gdje je čovjeku logika i gdje je tu čovjek otišao od sebe? To mi nikako nije jasno. Kako je to da je čovjek sposoban toliko biti otuđen u svom razmišljanju, zdravoj pameti, common sense? Ne znam, ne uspijevam to razumjeti. Zato ja kažem i ponavljam, abortus nije crkvena tema. Abortus je tema života, tema stvornog. Ona jednako pripada svakoj kulturi, svakom vremenu, svakomu čovjeku, životu samom. Ona je stvar života, pa tako i crkve, naravno. A nije to neka crkvena ekskluziva, da se crkva samo bavi, nego ja mislim da bi po nekoj logici liječnici trebali biti prvi
na tom frontu obrane Sokratova zakletva bi trebala biti zakletva za nedodirljivost života malonog djeteta. To je. Točno, ali crkva je još uvijek jedina koja kaže da život je, da se život treba štititi od samog začeća. A imat ćemo jednu emisiju isto s liječnicima, oni isto polažu Hipokratovu zakletvu, ali sad kako je to u praksi, mi imamo zakon, evo konkretno kod nas iz, mislim, 1978. koji kaže da do 10. tjedna je moguće pobaciti dijete. Znači, to nije od samog začeća. To su nekakve fiksne ideje koje su takve, koje su sposobne u čovjeku promijeniti pamet, promijeniti logiku i stvoriti nešto što u stvari nije. Kad jedanput istina postane predmet naših razgovora. Da, nažalost. Nevjerojatno. Evo, Prasvetozare, hvala vam od srca na svim ovim zrncima mudrosti iz bogate pastoralne prakse i životnog iskustva. Mi ćemo svi, i vi sa strane crkve, i mi sa strane puka i svatko u svojoj struci učiniti sve što je moguće da doista svaki začeti život dođe na svijet i da se za njega borimo postom, molitvom, bdjenjima pred bolnicom, osvješćivanjem lokalne zajednice, evo i ovom našom emisijom, našim razgovorom na svaki drugi mogući način. Mislim da ste vi ovdje dotakli jednu temu koja je životna, egzistencijalna, koja se svakoga tiče, gdje su se prije 30 godina našemu dragom pokojnom svećeniku Anti Bakoviću smijali kakve on teme pokreće za život, kakva je to tema, a evo sada to tema postaje egzistencijalna, za život svima važna. Ne može to dovoljno iskazati. Ali evo, koliko je do nas, mi ćemo nastaviti pričati. Bravo. Hvala vam od srca. Hvala, živjeli Bog. Evo, dragi gledatelji, toliko za danas od nas. U sljedećoj emisiji ugostit ćemo našu doktoricu Nikolinu Penava, specijalisticu ginekologinje i opstreticije. Ona će nam govoriti o svojim vrijednim iskustvima u onome čime se bavi, radu s trudnicama. A do tada želimo vam svima Božji blagoslov, mir i svako dobro.